Politički tjedan kroz dominantne teme i komunikaciju analiziramo jutro s profesoricom političke komunikacije Nikolinom Borčić. Dobro jutro. Dobro jutro. Rekonstrukcija je neka tema koja se valja već danima i tjednima s ponekom informacijom više, ali sve to jako neslužbeno, nesigurno. Kako gledate na zapravo taj medijski festival oko rekonstrukcije? Pa ja bih rekla da je premijer jako puno dobio s tim medijskim festivalom oko rekonstrukcije, jer je dobio prostor u kojem će se priče ispričati, barem dio tih priča, bez da on sudjeluje u tome. Znači, rekonstrukcija vlade i općenito dolazak i odlazak ministara u njegovim mandatima je moćno oruđe u rukama oporbe za poentiranje dojma i percepcije o radu vlade, o sposobnosti premijera pri odabiru ljudi, i ovim načinom on je zapravo pustio da mediji i oporba sami nekih tih prvih tjedan dana nakon što je najavio pričaju priče oko toga, no kad imate samo jednu ekipu na terenu, ne možete producirati neku jako zanimljivu informaciju, time i pada interes javnosti na neki način za tu temu, barem u ovoj prvoj fazi. A druga priča koja je možda puno značajnija za dojam i percepciju, a to je premijeru izuzetno važno, jest priča koju je sa sobom donio novi ministar Paladina. Jer ta priča je teško, njegova priča je teško usporediva, vjerojatno ju nijedan novi ministar ili ministrica neće moći nadmašiti. Znači, mi imamo tog novog ministra koji posljednje osvježenje koje u trenutno geopolitičkom okviru ima tri nekakve elementa priče koje su jako zanimljiva i medijima i javnosti i koje su sad u fokusu i medija i javnosti. To je, a vidjeli smo i oporbe, naravno, koji su pokušali opet pozicionirati dojam o radu vlade kroz odabir takve osobe. Dakle, vidjeli smo, na početku su poentirali kroz tu, da tako kažem, rusku vezu, znači povezanost, jer trenutno u vrijeme kada u našem zapadnom svijetu je apsolutno na snazi kultura, cancel kultura svega što je ruskog, ta informacija ima jači odjek u javnosti. A nažalost, uistinu u politici, posebno Hrvatskoj, sve se vrti o dojmu javnosti, a ne o dokazima o njihovim rezultatima, jer rezultata uglavnom baš i nema. Kod ministra Paladina je imovinska kartica u fokusu, češlja se. Sad je, onda prvo su bili Rusi, sada je imovina povezana sa njegovim godinama, i ta imovinska kartica je interesantna za pričanje priča i u medijima i u javnosti. Kako netko s toliko malo godina je uspio postići toliko veliku imovinu. Bio je jedan komentar od glavnog urednika Lidera, gospodina Šajatovića, jutros, kaže da su se sve afere na neki način kod ministara vrtile oko nekretnina i preprodaje, prodaje, kupovine nekretnina, a ne oko proizvodnje. Zanimljiv detalj. Da, i ta sama priča, ministar je sebe, znači njegov resor je, rekla bih, jedan od težih, iako su u Hrvatskoj svi resori možda teški, ne možda nego su teški, ali jedan od težih, no priča o njegovoj imovini, priča o njemu je zasjenila trenutno temu obnove. On sebe kroz ovu priču, odnosno kroz njegovo argumentiranje na koji način je stekao sve što ima i o njegovim poslovima koje je do sada radio. Je li bio u sukobu interesa? Koristio povlaštene informacije, evo jučer on objašnjava da nije, zapravo cijelo vrijeme objašnjava sve u okvirima zakona. On na neki način podučava javnost tim svojim temama, no i ono što mu za sad je sebe pozicionirao kao uspješnog mladog čovjeka koji se usudio riskirati, pa je time i profitirao. Dakle, to je njegova slika, njegov koju on plasira nama kao javnosti. Mi rijetko imamo menadžere među političarima, dakle, on je novo ime koje nosi za sebe dugo, 39 mu je godina, ali ima puno menadžerskog iskustva. Kakav je komunikacijski, evo, opremio se? Pa relativno je to menadžersko iskustvo, jer niste baš menadžer odmah čim dobijete diplomu, tako da više to kao tako prezentirano. On je za sad komunikacijski dobro brani svoju poziciju, u smislu da nema tu puno patosa. Uglavnom je onako objektivan i usmjeren na činjenice. I kada ga, vjerujem da nekome objašnjava zašto iz menadžerske pozicije došao na tako izuzetno zahtjevnu javnu ulogu, da to može ponovno opravdati ili argumentirati svojim poslovnim pristupom
koji sad zadnjih dana naglašava, to je da se usudi riskirati i da iz svojih rizika ima i rezultate. Ali ono što će se s ovom pričom pretpostavlja medijski, odnosno komunikacijski kasnije dogoditi, jest da će se rezultati obnove naljepiti na prvu priču koju on plasirao o svojoj uspješnosti. Jer naši mediji su takve, odnosno komunikacijske teme su takve i budući da je jako puno pozornosti dobio na početku on, a ne samo proces obnove, pretpostavljam da će se na taj način i dalje odvijati ta komunikacija, tako da tko god dođe od novih ministara, teško da će se moći mjeriti s takvom pažnjom javnosti. I tu je premijer dobio jako veliki prostor da se zapravo javnost bavi i sa gospodinom Paladinom i sa rekonstrukcijom kao nekakvim nekakvom temom u kojoj ništa ne znamo. Uh-huh. Iščekivanju smo, ali u nekom trenutku svaka tema izgubi svoju težinu. Dakle, naprosto smo se i naviknuli na činjenicu da će biti da će neki ljudi otići, neki novi ljudi doći. Uh-huh. Tako da vjerojatno ti neki novi ljudi će imati jači ili malo manje uh-huh. jake biografije, ali neće toliko biti u prvom planu u odnosu na gospodina Paladina. Nerijetko se događa da sve ove analize, sinteze prije rekonstrukcije zapravo nisu podudarne. Možda se neke imena i namjerno puštaju u svojstvu svojevrsnih probnih balona. To ćemo vidjeti. To se uvijek i radi. Znači, to je klasična taktika i političkoj komunikaciji, da kada donosite neke veće rezove ili veće promjene ili barem promjene koje vaš protivnik može iskoristiti za etiketiranje vas, znači onako jako pozicioniranje dojma o vama, onda se uvijek prvo puštaju ti probni balonti. Da malo procuri nacrt zakona. Nego da se javnost i napriča o tome, da više ta tema naprosto ima manju pozornost javnosti, jer mi ipak živimo u scroll vremenu gdje je najveća pobjeda političara ako dobije našu pažnju i ti nekakvih 10 sekundi da barem donekle ljudi dobiju nekakav uvid u sadržaj, jer veliki dio medijske publike ipak ne čita detaljno tekstove i ne razmišlja uzročno posljedično, nego naprosto konzumira te informacije koje su uglavnom ili u lidu, onom najavnom dijelu, ili u naslovu. Tako da, scroll nije baš to je metoda odlična za današnje vrijeme. Da. Ima teških, manje teških i više teških resora. Zdravstvo je sigurno jedan od težih. Trenutačno ministra zdravstva prozivaju da je pogodovao pri nadogradnji informatičke opreme. On tvrdi da nije nikom pogodovao. Potencijalno ime u ovoj rekonstrukciji, navodno je reforma zdravstva na papiru. Hoće li on, bude li smijenjen, ostati zapamćen kao COVID ministar? Pa ako ništa, čisto formalno, on je uistinu došao s COVID-om, odnosno sa porastom vala COVID-a, i ukoliko ode, odlazi, dakle sad kada su konačno sve mjere ukinute. Da, ova njegova izjava od jučer ili prekjučer, ako se ne varam, kada je rekao da su napadi medija na njega povezani s rekonstrukcijom, vjerojatno povezani s rekonstrukcijom, je bila dovoljno generalna da se iz nje moglo iščitati da nam na neki način već daje tu informaciju. Dakle, jer nije definirao točno tko i kako ima interes u tom napadu. A čim ne definirate interes, znači u principu nesvjesno plasira tu informaciju. Da, ali to nisu prenijele, to nije tisak prenio, znači to je on više onako usput spomenuo, barem je takav bio moj dojam. Pa on je ministar koji je uistinu prošao jedan komunikacijski honeymoon do znači onog početka gdje su stvarno svi mediji ga portretirali u zlatnom okviru, stožer kao zajednicu i kao komunikacijsku cjelinu, općenito jedan primjer dobre komunikacije, da vidimo kako se to razvijalo tijekom vremena, i to je zapravo jedan put koji većina političara prolazi. Samo je kod ministra Beroša to bilo izuzetno vidljivo, jer je tema nam bila svima u fokusu. Kad promotrimo malo oporbu, vidimo da imaju neke zajedničke inicijative, ali ima i puno razilaženja, ima podjela i na lijevom i na desnom dijelu oporbe. Most, primjerice, inzistira da ne treba sad sve završiti s rekonstrukcijom, da ipak trebaju plasirati dakle, ove potpise koje su prikupili za opoziv trojice ministara, pa da iskoriste taj trenutak da se u Saboru raspravlja o trojici ministara koji su pod istragama. Kako procjenjujete aktivnosti oporbe? Tko je dominantan?
Pa aktivnosti oporbe, znači premijer nema jaku oporbu u smislu da ima složnu oporbu koja bi primjerice iskoristila i ovaj njegov trenutak prolongiranja informacija o rekonstrukciji kao potencijalni, znači njegov manevarski potez kreiranja dojma. Kažemo, u današnje vrijeme mi kao javnost sudimo ili imamo često stav o politici temeljem dojma koji primarno nam privlači pažnju, neki sukobi, neke izjave koje su izvan uobičajenog i kojima određeni političar dobije veću vidljivost. I na tragu toga je to više ili češće kod Mostovaca. Znači, imali smo i gospodina Miletića i gospodina Grmoju, sada sa pričom o poligrafu, gdje su oni zapravo na neki način jako prisutni u medijima, pa utoliko i druge izjave i o ministrima i o ovom cijelom procesu sa referendumskim pitanjima možda imaju veću pozornost. Za SDP, ja nekako mi se čini da više niti nemamo neku nadu da će se oni strateški posložiti i da će pokušati fokusirati bar na jednu temu kojom će postati vidljivi u javnosti. Zanimljivo će biti vidjeti kako će se sad situacija u Splitu odigrati, gdje imamo ponovno neke elemente priče na koje nismo navikli do sad u Hrvatskoj. Neki će se namučiti s pronalaskom kandidata, tako neki je. Stari se vraćaju u tako igru. Tako je. Nisu možda niti očekivali takav, mislim, nisu vjerojatno očekivali sad da li će ti stari koji se vraćaju u igri imati dovoljno jaku reputaciju i snagu pa da potakne izbor. Ja mislim da to dosta malo i ovisi o tom miješanju Zagreba. Ali Split je ipak grad sa karakterom i to s karakterom koji zapravo nijedan hrvatski grad nema. Taj njihov dišpetan karakter koji nikad ne možemo baš točno znati na koju će se stranu, da tako kažem, okrenuti. Tako da potez gospodina Puljaka, znači nema neke garancije kako će javnost u Splitu, odnosno kako će glasači u Splitu reagirati. Tako da će biti tu vrlo zanimljivo. Dobro, ali ponovno su Mostovci. Samo pouzdano bacio rukavicu. On je odličan napravio potez za sebe. Za njega je to win-win. Dakle, on je karijerni političar, on ima svoju karijeru, svoj posao ukoliko uistinu izađe iz svega toga, napravio je nešto u Hrvatskoj se baš ne radi, da stanete iza nekog i da i vi pristanete na gubitak moći. On nema problema sa ponašanjem njegovog zamjenika jer u konačnici imali su zajedno kampanju, dakle imao je sigurno puno puta prilike vidjeti kako gospodin Ivošević komunicira i na koji način s njim se surađuje. Ima tešku situaciju općenito u odnosu na mogućnost donošenja odluka u Splitu, dakle on u principu nema što izgubiti jer ukoliko sada dobije izbore na svaku kritiku njegova poteza u budućnosti, on će imati adut, ali ja sam dva put potvrdio svoj izbor. Dakle, njegova će pozicija biti puno, puno jača. Za kraj, izborima u Mađarskoj i Srbiji počela je ova sezona evropskih izbora koja će itekako utjecati na budućnost Europe. Kako gledate na rezultate izbora u Srbiji, kako je na njih utjecala ukrajinska kriza i evo, udaljava li se sad ponovno s Vučićem Srbija od Zapada? Pa tako je, sad je počela ta sezona europskih izbora, u nedjelju su i prvi krug u Francuskoj i ti izbori su također jako bitni, posebno ukoliko stvarno Marina Le Pen, ako malo krene rast podrška, što sad pokazuju ankete zadnjih dana. Što se tiče izbora u Srbiji, pa ja bih rekao da Aleksandar Vučić ima tu strategiju da paralelno vozi po autoputu u oba smjera i da on za sad, barem što se, znači, u oba smjera u smislu i prema Rusiji, ali i prema Zapadu i Europskoj uniji, barem što se tiče tog nekog dojma komunikacije koji želi postići, u smislu on ima te svoje manevre gdje on kao izazove problem ili prikaže problem, pa se onda sebe ponudi kao spasitelja koji riješi taj problem. On je jako vješt u manipulaciji dojmom i jako je vješt u komunikaciji pojedinih tema na način kako njegove publike, dakle i mlađi i stariji, žele čuti. Što se tiče ukrajinske krize, znamo da u kriznim vremenima su ljudi, nisu spremni mijenjati vlast, znači nisu spremni na neke velike promjene, posebno ljudi koji ne ulaze u sadržaj politike. Kada je društvo siromašnije, kada je sloboda medija kao takva samo pojam iz udžbenika,
barem kod nas, kad koji god analitičar da komentira stanje u Srbiji, će uvijek uz spominjanje gospodina Vučića naglasiti i njegovu kontrolu medija. Dakle, on je uspješan u tom dojmu. I Orban i Vučić su podebljali svoju podršku kod birača. Je li to karakteriziramo kao populizam, njihove narative? Apsolutno, on je vrhunski manevrirao između tri teme koje su danas ljudima, ja bih rekla, privlačne što se tiče odabira. Ovdje ne govorim o onima koji razmišljaju i koji stvarno politički sadržaj promišljaju, nego o velikoj većini građana koji zapravo je onako nekako zarobljen u tom trokutu između evociranja nostalgije, znači vremena kada se ipak bolje živjelo, u kombinaciji s ogorčenjem zbog stanja koje je sad i koje će se potencijalno dogoditi uslijed problema s plinom i ostalim izazovima našeg trenutnih okolnosti, i automatski sebe plasiraju kao spasitelje, kao osobu koja je pojedinačno odgovorna, znači sebe, ističući sebe kao osobu koja preuzima odgovornost za rješavanje žrtvu tih tema. Za domovinu. Tako je, neka istraživanja kod njih pokazuju da ljudi uistinu vjeruju da će živjeti bolje. Tako da ta politika ima odjek, ali i kod nas će biti svašta na izborima. Ja očekujem isto tako stand-up trenutke komedije, odnosno ne komedije, nego političke kampanje koja će privlačiti ljude, jer takva su vremena došla da naprosto sve manje oni koji su uistinu zainteresirani za sadržaj, jer ne vjeruju. Pretpostavljam nekom tom sadržaju. Hvala Nikolina na ovoj analizi. Do idućeg susreta. Hvala vama. S nama je bila Nikolina Borčić, profesorica političke komunikacije.